Grad u lipnju ostvario turističke rezultate na razini 2019. Očekuju rekordnu glavnu sezonu. Rijeka ima dvije plaže za pse, vlasnici četveronožnih ljubimaca žele ih više. Više od 30 karnevalskih grupa zašarenilo je Novi Vinodolski u međunarodnoj karnevalskoj povorci. Preko 100 biciklista iz Hrvatske, Italije i Slovenije sudjelovalo je u utrci na Grobniku. Na Kvarneru sutra pretežno sunčano, poslije podne na oblaka. Temperatura do 36 Celzijevih stupnjeva. Glavna turistička sezona službeno je započela. Dokazuje to pojačan promet prema turističkim mjestima diljem Kvarnera. Znatan dio turista koji su ovoga vikenda ušli u Hrvatsku, godišnji odmor provešće na otoku Krku. Definitivno možemo biti zadovoljni, praktički nam nedostaje nekih 5-6% kako u dolascima, tako u noćenjima da dostignemo. A evo, možda i danas preteknemo još pa ćemo sutra imati točniji rezultat. Najvjerniji gosti Punta već su nekoliko godina Slovenci. Odmah iza njih prate ih gosti iz Njemačke, Austrije, Italije i Češke. Nadamo se da će 7. i 8. mjesec polučiti vrlo dobre rezultate, rezervacije stoje, ništa se ne događa u tom smislu, dakle, računamo da će stvarno 7. i 8. mjesec biti rekordan. Uz hotelski i obiteljski smještaj u Puntu se bilježi porast malih privatnih kampova. U nautičkom turizmu još povoljnija slika. Svi kapaciteti Marine Punat već su godinama popunjeni, a sezona traje gotovo cijelu godinu. Sudeći po ovom prvom dijelu godine mogu biti samo optimistična, dakle svi pokazatelji su pozitivni i sigurna sam da ćemo i ovu sezonu završiti sa izvrsnim brojkama. Tu je u marini, što u moru, što na suhom, ukupno gotovo 1400 brodova. Ne nastojimo ne odbijati jer ipak kako je velika marina, događaju se često i promjene, brodovi se prodaju, kupuju, tako da pribilježimo želje pa nastojimo udovoljiti i naći pokoj kutak za svakoga. Najvjerniji gosti marine su Njemci, Austrijanci i Slovenci. I'm from Austria and you see it's a very old ship here in Punat about 50 years already and it is the best harbor here. That's the reason why I'm so long here. Unatoč izvrsnom poslovanju i ugledu među europskim marinama, postoji i briga za budućnost, ističe direktorica Punterske marine. Većini hrvatskih marina uskoro ističe koncesijski ugovor, zbog čega su neizvjesne investicije. U procesu je novi zakon, procesu donošenja, novi zakon o pomorskom dobru i morskim lukama, za kojeg se iskreno nadamo, ukoliko se budu uvažili naši prijedlozi i primjedbe, da će nam dati jedan zakonski okvir temeljem kojeg ćemo moći pouzdano graditi budućnost i razvoj. Marina Puna tako ima velike investicijske planove za narednih 10 godina. Od ulaganja u servisiranje plovila do izgradnje novog restorana, s čime počinju u rujnu ove godine. Plaže za pse idealna su rješenja za sve vlasnike koji se ni na moru ne žele odvajati od svojih četveronožnih ljubimaca. U Rijeci su dvije plaže namijenjene psima, jedna na Kantridi, druga na Brajdici. Ova plaža je najbolja u cijeloj regiji, najbolja. Imate lijepo parking, ima vodu, prekrasna je, stvarno je najbolja. Bolje, mi smo bili svugdje, bili smo i u Crikvenici i svugdje, ali ovdje je super. Sa plažom sam zadovoljan jer je relativno čisto. Blizu grada. Dopada mi se jako. Od prvog dana smo tu, svako malo, svake godine. Psi su pristojni, nema agresivnih pasa. Ljudi dovedu one koji su već socijalizirani. Plaža je super meni, blizu je grada. Dostupna je i ljudima sa psima i onima bez psa. Evo, ja sam trenutno došla bez jer sam svog uvalila kćeri pa išla malo na godišnji. Ali svejedno volim doći na ovu plažu. Iako su na plaži pronašli malu ljetnu oazu za ljubimce, nedostaje sadržaja za njihove vlasnike. Jedino fali malo opreme za kupače, ležaljke, suncobrani koji bi se mogli iznajmiti.
jer to ljudi sve moraju nositi sa sobom. Jako je na suncu cijeli dan, pa zato. Možda po koju klupicu, ovdje su stavili ove fotelje, to je za batit, ali možda neku klupicu za nas starije. Uvijek bi bilo lijepo da se popije kava ili neki sok. Bilo bi super kad bi bilo nekakav ugostiteljski objekt, možda, međutim, možda bolje i ne, jer će onda previše ljudi početi ovdje dolaziti. Što se tiče pjeska, isto bi se moglo još nadodati. Što se tiče možda i nekih kamenja, malo većih, malo pobacati sa strane. Jedino možda nekakav pokretni sanitarni čvor. Plaža za pse moglo bi biti i više u Rijeci, kažu nam vlasnici. Apsolutno, apsolutno. Imaju samo tri na Kantridi, u Kostreni i ovdje, a pasa ima kao u priči. Pa vjerojatno da, jako puno ljudi ima pasa. U našem naselju svaki dan vidimo dva nova psa. Mislim da bi. Plaže za pse dodatna su vrijednost u turističkoj ponudi, što privlači veliki broj gostiju koji za odmor odabiru pet friendly smještaj. Hrvatska je prepoznala taj trend, stoga iz godine u godinu povećava i broj plaža za pse. Gotovo 1000 karnevalista iz 31. maškarane grupe okupilo se na 29. međunarodnoj karnevalskoj povorci u Novom Vinodolskom. Tradicija seže u 93. što se tiče ljetne povorke. Imali smo stanku dvije godine radi korone i evo, nakon dvije godine stanke opet smo ovdje. Ovo je mladići Kraljevačka poneštrica. Mi smo vam s Kraljevice i lipi smo mladići, zgodni i volimo puno popit, ma volimo možda i pojist. Možda ti si, ali ja nisam ja tako lip kao ti. Reci, ala. Što samo to imaš da reći? Danas nas je ovdje jedno 30-ak, otprilike malo više možda, par brojeva više, a nema veze. Postojimo već od prvog pisanog zapisa jedno 150 godina, od nezapisanog ima i dalje, ali nema veze. Karneval u normalnom izdanju sa puno karnevalista, puno grupa. Savršeno, evo kad smo tu danas, ljudi pitaju kako si. Kad smo mi na karnevalima, to je savršeno, ne može biti kako drugačije nego savršeno. Na ljetnom karnevalu kraljica Dora nije mogla prisustvovati, ali je zato došla dostojna zamjena. Moj mit je povijest maškar, tako mi smo, ja i moj muž smo se upoznali vam maškarak, zaručili vam maškarak i oženili vam maškarak. Mislim da vam ne moram više niš reći da u biti uživamo maškara, mi volimo i tancati, kantati pusnu muziku i sve što se tiče maškar. Živio pust! Maškarani grupa bilo je iz cijele Hrvatske, uz gostujuću grupu iz Slovenije. Ove godine predstavljamo udrugu kao krpene lutke. Sa nama su došli naši prijatelji susjedne Slovenije koji su patkice među nama. Ovo nam je osmi karneval u Novom Vinodolskom. Jako nam je ovdje lijepo. Iz Međimurja, kulturno-umjetničko društvo došlo je sa maskom Copernice, koje prati zanimljiva priča. Pri nas ljudi vele bilo da su se nekad žene skupljale na tri na križanju i da su tamo dok je bio mladi mjesec plesale kola. I da su biti, ja vam da rekla po našem, znači one su prije radile. Ljudima su radile recimo nekakve, da su i zadesile nedaće, krave nisu imale mlijeko, ne znam, bolest je došla u kuću i onda su krivili, za sve su krivili te Copernice. I zbog toga smo se mi rekao, ajde neka žive te Copernice, onda i dalje. Veselje i dobra atmosfera u Novom Vinodolskom nije nedostajalo. Falilo na nje, već veletače je bila korona, ali evo nas. Ljeti karnevali su specijalni, mi po zime delamo maškaru da nam i teplo po letu. Dobar dan, svako dobro svima narodu našeme. Mi smo Bežički Kampaneli i ne propuštamo zabavu. Tema je bube, bili smo i na Riječkom karnevalu i ima nas jedno oko 25-30. Mi smo inače stari ovdje, dolazimo svake godine, tako da je uvijek dobra zabava. Ljetni karneval, osim zabave, dobra je atrakcija za turiste, čiji broj iz dana u dan raste. Moram priznati da je ove godine sezona malo ranije počela i moram reći da osjetimo već to i po broju dolazaka i noćenja i svega, tako da mislim da će ovo i gostima biti definitivno jedan dodatni sadržaj. Ovakve manifestacije promocija su naše zemlje koja je bogata običajima. Svi koji žele, a nisu, ljetni karneval u Novom Vinodolskom mogu posjetiti i iduće godine kada će se održati 30. ljetna povorka.
Rijeka je grad bogat muzejima. Za turiste koji žele ući dublje u povijest i znamenitosti grada, oni su nezaobilazno odredište. Palaču Šećerane, koja je otvorena krajem 2020. godine, do sada je posjetilo 24.000 ljudi. Ovaj mjesec mislim da ćemo zaokružiti se negdje na 1300. Lanjsko iskustvo nam kaže da smo udvostručili broj posjetitelja lani u 7. mjesecu. Zapravo 7. i 8. mjesec su se pokazali udarnim mjesecima. Palača Šećerane postala jedna od glavnih riječkih turističkih atrakcija. Posjetitelji su po svim dosadašnjim pokazateljima i u živoj komunikaciji, a imamo mi i knjigu utisaka posjetiteljskih, oni su odreda doista oduševljeni. Teško je reći jesu li više oduševljeni samom zgradom, koja je naravno obnovljena i sad doista sjajno izgleda, ili vrlo interesantnim postavom. Zanimljiv postav turista očekuje i u Pomorskom i povijesnom muzeju Hrvatskog primorja Rijeka. U stalnu zbirku tu su i dvije nove izložbe. To je ova umjetnost portugalskih pločica i dole imamo izložbu priče Modrog horizonta Jugolinija 75 godina. Znači isto su dvojezične. Sav postav prilagođen je stranim turistima. Nama je postav obavezno dvojezičan, a dio postava čak je i na više jezika. Imamo i na talijanskom, i na njemačkom, i na mađarskom. Tako da zbilja se prilagođavamo u svakom pogledu stranim turistima. Sve više pažnje posvećuje se i digitalizaciji. QR kodovi možda ste vidjeli po muzeju, znači oni pričaju povijest samog muzeja. Zatim smo osmislili novu aplikaciju koja se zove Palača za početnike, koja je i web i mobilna aplikacija i ona provodi zapravo posjetitelje i na hrvatskom i na engleskom jeziku i upoznaje ih sa samom palačom. Muzej moderne i suvremene umjetnosti imaće dvije velike ljetne izložbe koje se otvaraju 8. srpnja. Prva je Komadi autorice Hane Miletić, jedne od najzapaženijih mladih hrvatskih umjetnica. Njezin rad kontekstualizira prakse tekstilne industrije i rad žena još iz vremena socijalističke Jugoslavije, tako da će novi radovi, to su velike instalacije u tekstilu, okupiti u stvari, prikazati taj kontekst. Druga izložba su radovi Božidara Rašice. Pod nazivom Zabava pjesnika okupiti će radove u dvije rotacije, znači da će se tijekom ljeta izmjenjivati dva puta. Riječki muzeji iz ljeta u ljeto bilježe sve više posjeta turista. Na sportskom aerodromu Grobnik održano je otvoreno nacionalno prvenstvo Hrvatske u brdskom biciklizmu. Prvi put sudjelujem na ovome, ja sam početnik rekreativac, idem na ovu najkraću stazu, ali se jako veselim, jer čuo sam i vidio da je ovo iznimno atraktivna staza, pa idem probati. Ništa, evo srednja staza i idemo se malo zabaviti, iako je malo vruće, ali dobro, bit će dobro. Neka očekivanja? Pa bit će, okej. Okay. Forma je tu ne ide, tako da ne bi trebalo biti loše. Riječ je o zahtjevnoj utrci. Imamo tri staze, najkraća je 29 km sa 500 visinske, srednja staza je 47 km i 1250 visinske i duga staza 82 sa 2200 visinske. U utrci je sudjelovalo preko 100 biciklista iz Hrvatske, Italije i Slovenije. Već par godina, 3-4 se utrkujem. Više puta sam nastupao na i XCO i maratonima, kao što je ova utrka. Maratoni mi se sviđaju jer organizatori najčešće organiziraju na način da pokažu najljepše dijelove tog zavičaja. Srednja staza, znači B, 1200 visinske. Za sada je prvo preživjeti sve ovo, pa onda kasnije ćemo vidjeti koliko bude išlo, da ćemo maksimum sebe da to nekako završim i budem dobar. Rekord za najbrže odvoženu najdužu dionicu postavljen je 2019. godine, te iznosi 3 sata i 52 minute. Bavim se, ne biste vjerovali, sad imam 48, a sa 44 sam počeo. Tako da, ovo je već drugo državno prvenstvo u maratonu. Lani sam bio, mislim, šesti, a sad ćemo vidjeti što će biti ove godine. Prije 20 dana bio sam isprobao stazu i baš onako fora, dinamična. Onako, zahtjevni spust, dosta uspona, lijepo. Samo neka se završi dobro. Evo, da ne bude nekih padova, lomova, potrebe za hitnom ili nečim, evo. Tako da nadam se da će biti dobro, vruće će biti, bit će napeto, konkurencija jaka. Svi se bore za titulu nacionalnog prvaka.
Pobjednik kratke staze David Sandić, srednje Marko Fržop, a duge Antoni Bilić. Razne sportske aktivnosti sudionicima je ponudio Festival sportske rekreacije Primorsko-goranske županije. Ovo je 8. godina da se Festival sportske rekreacije Primorsko-goranske županije održava. Većinom je to bilo na Platku, međutim probali smo prošle godine napraviti jedan novitet i malo prebaciti jedan morski džir na more. Zato je ovogodišnje izdanje festivala održano u Voloskom. Imamo paletu sportsko-rekreativnih aktivnosti, znači od jedrenja na klasi krstaš koji sad evo jedri vani, zatim imamo supanje koje je prilagođeno sportsko-rekreativcima. Zatim imamo školu sa našim centrom Roti, školu jedranje na dasti i danas je sve to po povoljnim cijenama ili praktički mogu probati bez naknade, bez svega. Za sve ljubitelje supa i jedranja program je nastao u suradnji sa Maroti Windsurf centrom i Opa Sailing School and Cruise. Ove godine isto kao i lani, zato jer nam je stvarno to super. Super, imamo stvarno tu jako lijepu ponudu kod nas na Kvarneru i mislim da bi se to trebalo promovirati. Prije dobrog provoda na moru potrebno je savladati osnovne vještine. Organizirani su nam tečevi tako da se prvo posluša teorija, simulator, osnove o vjetru, o jedrenju na dasci i terminologija, da se svi razumijemo na moru. I nakon toga sva oprema se dobije kod nas, neoprensko odijelo i instruktor ide na more sa gumenjakom. U sklopu festivala održana je međunarodna SUP regata Vološčica. Kategorije natjecatelja raspoređene su po godištima, najmlađi od 9 godina pa do 14. Od 14 napred imamo tri kategorije, fan, race i elite. Fan kategoriju smo ove godine novu oformili zbog toga jer su lane ovi s kratkim supovima bili pomiješani. Svi smo bili u fanu ovi s 14 supovima iz 12 i 6. Da više ne bi bilo toga, onda smo napravili fan kategoriju, to jest race, novu kategoriju. Nakon Fiumanki i Voloska, iduće odredište SUP Kupa Kvarnera su Fužine. Nazvali smo ju najviša regata Fužine, to nam je ovo godine u ovom kalendaru stvarno najviša regata. Znamo da su Fužine na 730 metara, čak i Slovenci se vesele jer njima je Bled Bohinj na 520 metara, tako da to će biti po meni jedna lijepa regata. U pripremi je također sportska rekreacija u Lovranu i Ičićima koja će se održati 13.8. Osim dobre zabave za sve sudionike, glavni cilj ovakvih manifestacija je promocija zdravlja.